I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u epizodu u kojom nešto najavljujem. Na 85 subscribera će biti i live stream i na 100 subscribera. A mi sad imamo, čekajte da provjerim. Da, provjerio sam, imamo 75 subscribera. Evo ga. Da vi vidite. I ako danas, koji svaki dan dobijemo 10, znači to nam je 75, onda će vjerovatno ili sutra ili preko sutra biti live stream. A u ovoj epizodi sam samo to želio najaviti i vidimo se mi u sljedećoj epizodi. Da, ljudi moji, veliki pozdrav i Bokić!